kažete što mislite o Baruši i njegovom novom CD-u. O Baruši, prava legenda seljačke muzike i želim mu uspjeh u budućnosti, njemu i Mrkulji. Toliko. Odakle ste došli ovdje? Došao sam odavde iz Krkova. Ne zna se da li je ovaj ambasador izvorne pjesme koji je napravio prtinu do svake kuće, jer je najpopularnija emisija Izvorni karavan ušla u sve domove dijaspore, Posavine i svih prostora Bosne i Hercegovine. Ne zna se da li je Baruša popularniji u dijaspori, Posavini ili na mom Ozrenu. Ozrenke na mom Ozrenu već pjevaju pjesmu Dođi Baruša na izvor studeni, čekaju te obrazi rumeni. Moram samo da iskoristim prigodu da pozdravim sve izvorne grupe koje su ovdje danas sa nama i koje ćete vi imati priliku vidjeti, od braće Geljića, braće Tunića, Trebalski Lola, Veselih prijatelja, Ilije Čičića, Kate i Nike sa Gornjih Hrgova. I sada ne mogu ovako sve onako na pamet, u svakom slučaju svi će oni vama danas da pjevaju ovdje. Ajde da čujemo, kad već vidimo kako ta Mrkulja vrti. Ja sam Ilija Čičić iz Vojskove, veliki prijatelj Bariše, a moji CD-ovi već su kod njega odavno u njegovoj kući i danas sam došao da i ja uz debelu žicu otpjevam neku pjesmu koja je prija dobro slušana, mislim da će i danas biti dobro prihvaćena. Sa mnom je i Perca Stjepanović i on je došao isto i on će biti učesnik danas, tako da smo nas dvojica skupa
Evo pa, da čujemo kratko vaše mišljenje o Baruši kao pjevaču i njegovim pjesmama. Pa Baruša kao pjevač zadnji ced mu je ispao dobro, to se vidi. U nadi da će nastaviti dalje sa ovakvim dobrim pjesmama, ja mu želim svako dobro i da što više i bolje uspije u životu. Yeah.